Prvo kolo je uvijek najteže i ona prva utakmica koja dolazi uvijek je najteža. Dobro smo se spremali više od gotovo 2 mjeseca i ulazimo potpuno spremni, odnosno igrači koji imaju pravo, a poznato je da 3 ili 4 igrača nemaju pravo u prvo kolo. Fizički i psihički mislim da smo u potpunosti pripremljeni za ono što nas očekuje. Cilj je naravno 3 boda, pobjeda. Svjesni smo činjenice da smo favorit u ovoj utakmici i spremni smo znači, da se nosimo sa tim opterećenjem. Pa mislim i nedelja je bila prilično uspješna za fudbalski klub Željeznicu kada se pogleda prethodnih 6 mjeseci, ali svakako da Loznica je navikla da se igra subotom i nadam se da će to privući publiku i da će nam biti igrač više u subotnoj utakmici. Pogotovo za mlade igrače kojima aplauz i najmanji aplauz mnogo znači. Naravno, podrška Slovenaca je uvijek dobro došla i sa radovanjem očekujemo njihovo prisustvo.